jedno kalasno pitanje. Jeste li uopće zadovoljni načinom na koje institucije reagiraju? Pravobraniteljica Jelavić odgovara. Ne mogu ne biti zadovoljna pomacima, ali da sam u cijelosti zadovoljna nisam. Jer zapravo bila bi zadovoljna onda kad bi sve te inicijative prošle. Nezadovoljna ignoriranjem prijedloga pravobraniteljice, oporba je predložila vladu zadužiti da u roku 60 dana donese program unapređenja stanja u skladu s primjedbama pravobraniteljice, ali taj prijedlog nije dobio većinu u odboru. Izvješće pravobraniteljice za djecu